Zvaničnici RS-a na nogama, s obzirom na zakazivanje u isto vrijeme, a potom i ponovno spajanje procesa protiv Milorada Dodika i Miloša Lukića, ovoga puta osjetio je veliku podršku prisutnih i sam Lukić. Na današnjem ročištu u sudu Bosne i Hercegovine, iako su trebala svjedočiti četvorica, svjedočio je samo jedan inspektor SIPE. Da li ste saslušali svjedoke, yes. Da li ste ispitivali osumnjičene, koje je osumnjičene, da li ste imali za to naredbu suda, da li ste vršili oduzimanje određene dokumentacije i gdje, pa sad nastavljamo. Dobro, znači jesam preduzimao radnje po naredbi tužilaštva i suda, znači ispitao sam gospodina Miloša Lukića, ispitao sam gospodina Milorada Dodika, predsjednika Republike Srpske, kao osumnjičeni. Postupao sam po naredbi suda Bosne i Hercegovine, izuzeo određenu dokumentaciju iz prostorija predsjednika, kancelarije predsjednika Republike Srpske i iz službenih prostorija službenog glasnika, odnosno iz službenog glasnika javne ustanove, službeni glasnik Republike Srpske. Oprostite, branioče, ukoliko su vam potrebne ove konsultacije sa optuženim, zatražite pauzu, sud će dozvoliti. Ali konsultacije za vrijeme dok traje izvođenje dokaza remeti nam ovaj red u sudnici. Ako je nešto hitno, slobodno zatražite pauzu, sud će to dozvoliti. Časni sude, ako dopustite, branjenik se ovako kratkim putem konsultovao sa braniocem. Čemu ovo sve, s obzirom da je sve dobrovoljno dato? Pa može li u tom pravicu da postavi pitanje? O tome se radilo. Ne treba nam dodatno vrijeme. Hvala. Evo, završit ćemo sada sa autorizacijom materijalnih dokaza koje tužilaštvo namjerava pokazati na grafoskopu, a nakon toga ćete imati pravo. Ja ću zamoliti savjetnika Nobila u ovom momentu da ne savjetuje branioca. Tušteljica Nasrti. Hvala. Prezentuje se svjedoku dokaz DT2.12, odnosno prilogu s taj dokaz, to je da dokaz DT2.13. Radi se o izvještaju o preduzetim mjerama i radnjama. Svjedok, jesu to vaši potpisi na aktu? Da. Jedan od tih svjedoka, jedan od potpisa je moj, da, Dragan Krivenović. Kako smo i navikli u Dodikovom slučaju, bez takozvane publike se na sud ne ide. Nakon završenog ročišta Dodik se medijima nije htio obratiti, no umjesto njega to je uradio advokat Bubić. Kroz najveći broj dokaza tužilaštva, uključujući i ova četiri danas pozvana svjedoka, riječ samo o simulaciji suđenja. Jer svjedoci su nepotrebni. Odbrana uopšte nije osporavala ove dokaze koji su danas predočavani ovom jedino saslušanom svjedoku. A riječ je o dokazima koji su objavljeni u službenom glasilu. Dakle, praktično ih nije trebalo ni posebno dostavljati, ali šta smo ovdje imali? Izdaj neke naredbe potpuno nepotrebne, jer su svi organi postupali korektno i to bi svakako dali dobrovoljno, samo dakle da se simulira postojanje nekakvog postupka koji je u suštini jedna farsa. Vidjeli smo danas, tužilaštvo odustaje praktično od tri svjedoka.